call me a god. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Let's go. Rat u Ukrajini neprestano donosi brojna poboljšanja u smislu tehnologija i inovacija kod obrambenih sustava. Od malih plastičnih dronova koji ispuštaju granate i drugo streljivo, do običnih kamiona pretvorenih u mobilne lansere projektila, ova nazovimo MacGyver rješenja popunjavaju važne taktičke praznine koje ostavlja veće, sofisticiranije zapadno oružje. Dugo raspravljana nekompatibilnost zapada, NATO i sovjetske opreme također je imala zanimljive obrate u ovom ratu, barem u nekim slučajevima. Snimke koje prikazuju ukrajinskog pilota kako leti svojim MiG-om 29 i ispaljuje američke projektile AGM-88 šokirale su šire mase. U paketima američke vojne pomoći koja stiže u Ukrajinu nalazi se još jedan odličan sustav i to projektil RIM-7 Sea Sparrow. Ovi projektili lansiraju se sada sa sovjetskih sustava protuzračne obrane 9K-37 Buk. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Quran 4. U nastavku videa govorimo o integraciji ovih zapadnih projektila na sustav protuzračne obrane iz perioda Sovjetskog saveza i njihovim performansama, te doprinosu obrane zračnog prostora na bojištima Ukrajine. Nedavno su se pojavile prve službene fotografije koje prikazuju sovjetski sustav protuzračne obrane nadograđen zapadnim projektilima zemlja-zrak, širim masama poznatiji kao Frankenstein. Slike koje je objavilo ukrajinsko operativno zapovjedništvo Istok prikazuju samohodni sustav Buk M1 na gusjenicama, za koji je navedeno kako je prilagođen za ispaljivanje projektila RIM-7 Sea Sparrow, koje su ranije služile za točkastu obranu brojnim savezničkim i NATO brodovima. Prikriveni kamuflažnom mrežom, čini se kako su projektili RIM-7 i TO-4 ukupno integrirani zajedno sa kontejnerima. Na društvenim mrežama pojavio se video snimljen ruskim dronom koji navodno prikazuje uništenje jednog od Buk Frankenstein sustava i činilo se kako upravo prikazuje sustav sa sličnim rasporedom projektila u kontejnerima, ali se to ne može potvrditi. Korištenje lansera u kontejnerima govori nam kako se zapravo radi o projektilima RIM-7 koji se koriste na brodovima. Ovi projektili imaju sklopiva krilca za razliku od sličnih projektila zrak-zrak, odnosno projektila AM-7, za koje također postoji mogućnost integracije na sustava Buk. U siječnju 2023. godine na pojedinim portalima objavljena je vijest kako Ukrajina treba primiti nepoznat broj radarski navođenih projektila RIM-7, koji će se integrirati na postojeće sustave Buk ukrajinskih oružanih snaga. Međutim, već tada su postojala izvješća kako je Ukrajina već uspjela integrirati američke projektile na svoj sustav Buk, no nisu postojale detaljne informacije. Postoji mogućnost kako je ova vijest nadahnuta ranijim integracijama, odnosno naporima za stvaranje hibridnog sustava ove vrste. U prošlosti su postojale inicijative za integraciju ovog projektila na Bukovog prethodnika, odnosno 2K12 Kub, kako bi ispaljivao Sparrow ili Sea Sparrow projektile. 2008. godine poljska tvrtka u obrambenoj industriji VZU prikazala je sustav Kub koji bi bio prilagođen za ispaljivanje projektila RIM-7. Nije poznato da li je ovaj sustav našao kupce, ali Varšava i Kijev imaju bliske odnose u vojnoj suradnji koja uključuje opskrbu Ukrajine poljskim sustavima protuzračne obrane iz perioda Sovjetskog saveza. Projektil Sparrow sa poluaktivnim navođenjem razvijen je početkom 50-ih prošlog stoljeća, odnosno u vrijeme kada su borbeni zrakoplovi tek dobivali radare postavljene na nosu radi otkrivanja formacija protivničkih aviona. Sparrow je koristio ovaj tehnološki napredak onog doba za ciljanje protivničkih aviona uz pomoć avionskog radara. Borbeni avion s radarom u nosu mogao je pratiti protivnički borbeni avion, lansirati projektil Sparrow i usmjeravati ga držeći nos aviona usmjeren prema cilju. Raytheonov RIM-7 Sea Sparrow je izravni nasljednik projektila zrak-zrak AIM-7 E-Sparrow. Sea Sparrow je vrlo učinkovit sustav zemlja-zrak koji se prvenstveno koristi od strane mornarica u svrhu obrane protiv protivničkih aviona i projektila. Projektil ima cilindrično tijelo dužine 3,7 metara i promjera je 20 cm, 4 krila na sredini i 4 repna krila na stražnoj strani i ima masu od 230 kg. Pokreće ju raketni motor Hercules Mk58
koji joj omogućuje postizanje impresivne maksimalne brzine od preko 4000 km/h. Raketa je opremljena poluaktivnim radarom koji joj omogućuje precizno praćenje i gađanje ciljeva. Masa eksplozivne fragmentacijske bojne glave iznosi 41 kg i projektil ima operativni domet od približno 19 km, što je čini bitnim dijelom mornaričkih sustava obrane širom svijeta. Ovaj projektil će se sada lansirati sa kopnenog sustava u Ukrajini, a do sada Rim 7 nije bio masovno korišten na zemaljskim sustavima. Tajvan, Egipat i Grčka su među zemljama koje koriste ili su koristile Sea Sparrow projektil na lanserima sustava protuzračne obrane Skyguard, takozvani šorac. Ukrajinski Buk je sustav protuzračne obrane kratkog dometa na gusjenicama i razvijen je u Sovjetskom savezu i datira iz 80. godina prošlog stoljeća. Koristi poluaktivni radarski sustav navođenja koji je svakako sastario i sličan je Sparrow. Ova sličnost omogućila je ukrajinskim inženjerima integraciju i lansiranje projektila Sea Sparrow sa sustava Buk, koristeći radar ovog sustava za njihovo navođenje do ciljeva. Integracija ovog sličnog projektila na pokretnu platformu sustava Buk značajno povećava njenu fleksibilnost. Povezivanje ova dva sustava, projektila Rim 7 sa ukrajinskim sustavom Buk, pokazat će iste nedostatke kao što ima i originalni mornarički sustav, a to je njegov ograničeni domet. Nadalje, središnje ugrađena krila za manevriranje na projektilu nisu sposobna za brzu prilagodbu za praćenje brzih i pokretnih ciljeva. S druge strane, Rim 7 trebao bi pružiti vrlo korisnu lokalnu sposobnost obrane protiv mnogih prijetnji s kojima se Ukrajina trenutno suočava. To uključuje podvučne krstareće rakete, razne dronove, borbene helikoptere i niskoleteće zrakoplove. Fotografije koje je objavilo operativno zapovjedništvo Istok zone Buk Sea Sparrow prikazuju olupinu ruskog drona očito tipa Orlan, ali nije jasno je li ovaj sustav odgovoran za njegovo obaranje. Također, ne znamo točno koliko je Buk M1 sustava još dostupno Ukrajini, od prijavljenih 72 primjerka dostupnih kada je Ukrajina ušla u rat. S obzirom na to kako više nema dostupnih primjeraka ovog sustava među članicama NATO-a, Sea Sparrow, kojega bi trebalo biti u većoj količini, dobar je izvor radi ublažavanja smanjenih zaliha originalnih projektila 9M38. No ne zaboravimo kako ovi projektili imaju veći domet od projektila Rim 7 i on iznosi oko 30 km, te imaju poboljšane performanse na velikim visinama. Unatoč vjerojatnim ograničenjima, s obzirom na to kako su Ukrajini prijeko potrebni dodatni kapaciteti kopnene protuzračne obrane, nabava ovog projektila svakako malo pomaže. U ovoj fazi nema službenih komentara o tome kako se Buk Sea Sparrow koristi i koliko je učinkovit. Jedan svakako intrigantan program povezivanja dva potpuno suprotna sustava koji ćemo nastaviti sa zanimanjem pratiti u budućnosti. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.